preuzete odgovornost uprave, cijele uprave i ne. Ali što je, za sad nećete tražiti odgovornost nadzornog odbora, ali dakle cijela vlada se lani od studenog već do veljače mučila kako osmisliti mjere. Naći 4,8 milijardi kuna za antiinflacijske mjere, najveći dio otišao u energetiku. I da se nitko nije upitao po kojoj cijeni se prodaje naš domaći plin. Nismo se mediji pitali. Izvrne smo uvijek dobivali odgovor po tržišnim cijenama. Takve odgovore smo dobivali od vaših ministara. Što vam niko nije, nikome od vas zazvonilo, pa zašto ti ljudi pitaju po kojoj cijeni se plin i nafta iz Hrvatske prodaje? Po kojoj cijeni se sad nafta prodaje proizvedena u Hrvatskoj? Jelenko u vladi pita. To ću pitati Filipovića. Dakle, to su stvari koje trebaju, ako hoćete i samo inicijativno, prema vladi, prema nadležnom ministru, koji je ujedno i skupština tog društva, kada je riječ o onom dijelu suvlasništva koje imamo, komunicirati oni što su tamo. Dakle, cijela javnost Hrvatska želi znati po kojoj cijeni se prodaju ugljikovodici proizvedeni u Hrvatskoj. I 6 mjeseci INA to odbija reći. I nikome u vladi ne zvoni da oni iz nekog razloga ne... Mislim, to ne bi smio biti nikakav poslovni podatak. Oni moraju transparentno reći sve što radi. I još uvijek nisu rekli. Onda ih pitajte, još pitat ćemo ih mi. Ako možda ne kažu nama, onda ćemo... I dosta ih vlada to nije pitala. Siguran sam da kolege jesu. I nije im zazvonilo da je 19,5 premalo. Ajmo pustiti da ovdje zaista se rasvijetli do najsitnijeg detalja o čemu se radi. Dakle, podsjećam, koliko ja razumijem, prema ovome što imamo informacije, ovo su bile cijene plina prije krize. Dakle, ovih 19, nešto eura je bilo prije nego što je došlo do ruske agresije i invazije na Ukrajinu. Cijene plina su narasle nakon toga enormno. Tu je i po staroj cijeni dvostruke količine plina idu u Slavoniju i nitko se ne pita zašto Slavonija odjedan put troši dvostruko više plina, nisu izgradili tvornicu sa 5000 radnih mjesta, sve manje stanovnika imaju. To će se, sam je rekao. Znači nije normalno da takvu stvar kompaniju... premijeru, kakav je smisao vlade? Ovo je zadaća uprave. Ovo što vi govorite je zadaća uprave. Ali oni to očito ne rade. Oni to trebaju raditi. Zato poduzimamo korak. Jesu li svi u toj liniji od Škugora nadalje bilo im je ugodno jer cijene rastu, zarada stiže, građani plaćaju, pa se neće... To što je njih pitat, ne, da li mi je bilo... Dobro, jel vi osjećate osobno ikakvu odgovornost zato što sustav je funkcionirao ispod vas loše? Nisu oni ispod mene. Dakle, to je kompanija koja je na tržištu. U suvlasništu, upravo o tome govorim, u suvlasništu. U tome je cijela poanta, da je ova metodologija upravljanja takva da se ovo dogodilo, a bez da su ovi koji su bili iznad znali. U tome je cijeli problem. Pa da je gospodin Mikuljan mogu pitati po kojoj cijeni prodajemo plin i naftu. To pitajte njega. To ne zanima. To pitajte njega. Možemo li biti sigurni da se sad slični ugovori nisu... Sve će se sada provjeriti, pa to je bila cijela poanta sastanka i sa upravom i sa nadzornim odborom da se ispita ima li još ovakvih situacija. Otkud znamo da nema?